mogli čuti od nekih predstavnika oporbe, konkretno od gospođe Orešković, kada su oni rekli ne NATO-u, odnosno da cjelokupna ova priča oko NATO-a je u režiji HDZ-a, u režiji predsjednika vlade Andreja Plenkovića i da je nama u interesu da ta priča se muti, traje i koristi za izbore. I nadodala je između ostaloga dakle, da nikakvi sastanci dodatni pojašnjenja neće utjecati na njenu ili njihovu odluku, da će to biti politička odluka vezana za Plenkovića. Iz toga razloga vidljivo je da dio oporbe od početka pa do danas ide iz jedne laži u drugu laž, tone sve dublje, a istina dolazi i istina je sve bliže. Da je Andrej Plenković taj koji je pokrenuo cirkus oko ove teme i da je njemu to u interesu, pada u vodu s čim pogledamo činjenice. A činjenice su da je Republiku Hrvatsku na samitu NATO-a u Washingtonu predstavljao predsjednik Republike Zoran Milanović, koji je tada, dakle, bez jedne riječi, jednoga slova, bilo kakvog negodovanja, bio za deklaraciju i bio za ovu aktivnost NATO-a za pomoć Ukrajini. Prelaskom granice, dolaskom u svoju vilu na Pantovčak, kreće se s onim što nam je svima jako dobro poznato, od hrvatskih vojnika u Ukrajini do svrstavanja NATO-a i Hrvatske u zaraćene strane, u rat, i onda polako kreće demontaža toga. Dakle, upravo je predsjednik Zoran Milanović povratkom iz Washingtona stavio tu temu i problematizirao tu temu na način da je okrenuo svoje mišljenje za 180 stupnjeva. S druge strane, cjelokupna ona retorika oporbe pa i predsjednika Republike da se brinu za građane, da se brinu za sigurnost građana, da se brinu za sigurnost Hrvatske, da neće dozvoliti, kao što je gospodin Bulj kaže, hrvatski vojnici idu na istočno ratište, pokazuje da su lagali. Jer kada gospođa Orešković danas kaže nema veze s objašnjenjima, nema veze sa istinom, to je politička odluka vezana za Milanovića, pokazuje i dokazuje da niti u jednom trenutku tom dijelu oporbe i predsjedniku nije bilo ni do zaštite građana, ni do zaštite interesa Republike Hrvatske, ni do naše sigurnosti, nego samo do političke borbe. A to dokazuje i izjava kolege Bauka, koji je jučer na pitanje medija zašto se danas neće između ostaloga glasovati o toj aktivnosti, rekao zato što HDZ nema dovoljno glasova. Dakle, upravo i SDP cijelo vrijeme pokazuje da njima ovdje jedino da li će netko imati glasove ili neće, i to im je cijeli sažetak njihove priče. Hrvatska demokratska zajednica je 17. travnja obnovila svoje povjerenje od hrvatskih građana u trećem uzastopnom mandatu. U toj bitki smo izašli kao pobjednici i danas predsjednik Hrvatske demokratske zajednice obnaša svoj treći uzastopni mandat kao predsjednik vlade Republike Hrvatske. Dakle, Hrvatska demokratska zajednica sa svojim koalicijskim partnerima u svakom trenutku ima stabilnu većinu u Hrvatskom saboru koja će donositi sve ključne i bitne zakone i odluke za hrvatski narod. HDZ ne može izgubiti s tim glasovanjem, jer većina nije upitna i većina će biti većina. A to što teror manjine želi nešto pokazati da bi politički slao poruke, a ne brinuo se o sigurnosti hrvatskog naroda, ćemo upravo mi demonstrirati i ovim najavljenim aktivnostima. Planirano je da se tijekom sljedećeg tjedna održi odbor za obranu zajedno sa još nekim tijelima Hrvatskog sabora, i vjerujem da će se na njega odazvati i visoki dužnosnici NATO-a kako bi dodatno pojasnili još određene činjenice. Jer Hrvatskoj demokratskoj zajednici niti u jednom trenutku, osim sigurnosti hrvatskog vojnika, osim zaštite hrvatskih nacionalnih interesa i osim istine, nije bitno i nije važno. Da se sada ne vraćamo u cjelokupnu ovu polemiku koju smo imali, jer su neki htjeli zamutiti vodu, vrlo je jasno. Od zabrane načelniku glavnog stožera da prisustvuje na odboru za obranu, do njegovog pisma,
gdje on navodi da ovom aktivnosti NATO nije niti će postati zaraćena strana, niti ulazi u sukob sa Rusijom, gdje govori da ovom misijom i aktivnosti hrvatski vojnik neće ići ni na jedan teritorij izvan članica Saveza, razjašnjava se sve ono što se htjelo sakriti. Dakle, ne tražimo da se vjeruje predsjedniku vlade, ne tražimo da se vjeruje zastupnicima HDZ-a, ali načelnik glavnog stožera, kojega je supotpisala vlada i imenovao Hrvatski sabor na prijedlog hrvatskoga predsjednika, i visoki dužnosnici NATO-a, dakle najvećega, najstarijega i najmoćnijega obrambenog saveza na svijetu, gdje trenutno živi 1 milijarda ljudi, vjerujem da će sigurno doći i pojasniti ono što je ključno i bitno, a to su činjenice i to je istina. Mi ćemo nastaviti, dakle, kroz svoj rad, kroz raspravu, kroz argumente, kroz činjenice, izboriti se za istinu, a vjerujem da nakon toga će onda i građani preuzeti svoj dio i onako kako oni jednostavno mogu, a to je svojim ustavnim i zakonskim pravom, moći svoga glasa, olovke i papira izaći i onda na neki način zaustaviti ovo što stvara sve osim ništa dobro trenutno Hrvatskoj i u Europskoj uniji i u NATO-u i u Ujedinjenim narodima i u međunarodnom položaju Hrvatske.